Kraljec, danas ću vam ispričati priču o Hazreti Ali i njegovoj pravičnosti. Može. Prinosi se kako je Hazreti Alija u toku bitke na Sifinu izgubio štit. Kasnije iza bitke ugledala kod nekog židova i podiže protiv njega parecu pred sudijom svojim šurejhom. Reče kako štit pripada njemu, ali židov to poreče. Kadija Šurej zatraži dokaze od Hazreti Alije, a on dovede Kumbura i sina svoga Hazreti Hasana. Šurej reče, svjedočenje sina ocu nije dozvoljeno, je vrijem primijeti. Vođa vijenika me pareči pred sudnjom kojeg je on postavio, a on sudi protiv njega. Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i svjedočim da je Muhammed a.s. Allahov poslanik. Ovaj štit, odista je tvoj, o emiru mu'minin.